Nikad zabilježeni vodostaj na rijeci Savi. Čitavu noć i jutro na gotovo cijelom savskom toku vodi se bitka s enormnom količinom vode. U Slavonskom Šamcu ranim jutarnjim satima vodostaj kakav se ne bilježi u povijesti mjerenja. 20 godina ovo se ne pamti, više ja sam tu kao dijete rastao, nikad ovako nije bilo. Živim tu 53 godine, ovo nije nikad se u životu desilo. Samo ljudska intervencija spriječila je najgori mogući scenarij. Noć i jutro Hrvatska vojska, koja je tu od jučer, sve žurne službe te mnoštvo građana, gradili su zečije nasipe. Sava na ovom dijelu kod Slavonskog Šamca raste nezapamćenom brzinom i to više od 6 cm na sat. Zbog toga su više od 24 sata ovdje grade zečiji nasipi, a pomaže tko stigne. Osim vojske i policije, tu su i brojni građani. Spremamo preče i tako radimo. Radi se cijelu noć. Mi smo tu svi, tako će svakom pomoć da se to spasi što se može spasiti. Koliko ste vreća podigli ovi od 24 sata? Bez pretjerivanja jedno par tisuća najmanje. Što sam čula da im treba pomoć dečkima. Da se oni malo odmore, onda mi pomognemo. Putem 112 službe smo alarmirali sve općine na području naše županije. Znači svi stožeri za zaštitu i spašavanje su mobilizirani, stavljeni u pripravnost. U ovom trenutku je ovdje najveći broj ljudi u Slavonskom Šamcu i Sikirevcima, odnosno mjestu Jaruge. Tu su timovi za civilnu zaštitu općine Slavonski Šamac. Tu je Hrvatska vojska, evo preko 100 vojnika. Granični prelaz je zatvoren ne samo zbog sigurnosti, nego jednostavno nema prometovanja zato što je sa bosanske strane sve potopljeno i jednostavno se ne može prometovati. Tako da mi smo sve naše snage i operativu usmjerili na pomoć i stanovništvu i stožeru. U prijepodnevnim satima na ugroženo područje stigao i sam premijer Zoran Milanović, ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina te čelni ljudi Hrvatskih voda. Uključili su se vojska, policija, civilna zaštita i svi oni koji su plaćeni za to. I vidjet ćemo, država je napravila sa svoje strane do sada maksimum koji je mogla da se ovo otereti. Inače bi već sve poplavilo i zemlje oko nas su u problemima, pomažemo koliko možemo. Prema tome još jednom hvala svima koji su i ljudima u županiji i županu i državnim službama, ali prije svega ovim ljudima. Cijeli sustav je alarmiran i ove druge općine su isto alarmirane, tako da su timovi spremni ukoliko bude nedostatka ljudi, to doći i u Brod i na ova ovdje područja. Policija radi svoj posao, službe 112, stožeri rade svoj posao. Evo, zahvaljujem se svima koji su sudjeluju ovdje, a doista najviše oni koji rade to su stanovnici svih ovih naselja koji se doista bore. Pa mogu reći čak i sada i već su na izmaku snage. Preko 1000 ljudi naših koji cijelo vrijeme rade na punjenju vreća i na postavljanju nasipa i na obrani od nasipa. Znači mi zaista mjesta koja su ugrožena klizištima moramo sanirati. To se stalno radi. Hoće li osim tehničke potpore mještanima ugroženih naselja stići i financijska pomoć države za štete koje su pretrpjeli? Mi imamo, kao što znate, proračunsku pričuvu koju nažalost većinom trošimo za podmirenje sudskih troškova gdje država zezna pa je onda građani tuže u Strasburu na primjer, ali razgovarali smo već o nekim konkretnim iznosima koje ćemo utvrditi kad ovo sve prođe. Prve štete na njivama, no i u dvorištima i na kućama već su tu, strah i nevjerica među mještanima. Iako nasip izdržava, voda ipak podzemnim putem navire u dvorišta i kuće. Sve što je posijano, posadito, sve je pod vodom i to je gotovo, nema od tog ništa kad se povuče. A sad Sava kad počne opadat, bojimo se da će ovo još više skočiti voda gore. I od dvorišta već pod vodom? Pa skoro cijelo dvorište. Vrt, hoće li što biti poslije ovog? Izgleda da ništa neće biti. Da je sve pod vodom, da vjerojatno ćemo morat ponovo saditi. U Oprisavcima oko 14 sati oglašena uzbuna. Stožer za zaštitu i spašavanje zatražio od mještana pomoć u izgradnji 4-kilometarskog zečijeg nasipa, no ipak stanje se tijekom dana djelomično stabiliziralo. Od 16 sati vodostaj Save kod Slavonskog Šamca u laganom je opadanju. I nadam se da će tako i ostati, čak i počeo padati, benda još uvijek u Davoru raste. Evo vidite da se dosta toga učinilo, dosta
se ljudi odazvalo i digli su se nasipi koliko su do sad bili potrebni. Cijelu noć ćemo dežurati i napraviti sve što bude trebalo. Nasipi za sada drže, ali svi strahuju od ponovnog naglog rasta vodostaja. Zbog savskih pritoka nitko ne želi prognozirati je li najgore prošlo. Mnogi stanovnici Brodsko-posavske županije neće mirno spavati niti ovu noć.